Čast mi vas je pozdraviti iz Našica, bisera Slavonije, srednjovjekovnog grada, bogate povijesti, istaknute kulturne i prirodne baštine. No najponosniji sam na svoje sugrađane, koji su duša grada i u njihovo ime želim vam dobrodošlicu. U ovom mandatnom razdoblju pokrenuli smo investicijski ciklus vrijedan više od 500 milijuna kuna. U suradnji sa mnogim institucijama, a ponajviše zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, proračun grada smo višestruko povećali. Ulaganjem u prometnu infrastrukturu, najvažniji cilj nam je postići veću sigurnost svih sudionika u prometu, a ponajviše naših najmlađih i osoba s posebnim potrebama. Uredili smo prilaze školama, bolnici, tržnici, industrijskoj zoni, te smo započeli i sa sustavnom izgradnjom biciklističkih staza. Obnavljamo sve prilaze središtu grada i radimo na boljem povezivanju naših prigradskih naselja. Planiramo zaokružiti gradsku cjelinu završetkom obilaznice. Vodimo brigu o racionalnom trošenju energije kao i o vizualnom te funkcionalnom djelovanju svih naših institucija. Energetski smo obnovili dječji vrtić, srednju školu i sve tri osnovne škole, zgradu gradske uprave i policije, a u tijeku su radovi na obnovi bolnice i izgradnji novog doma zdravlja. U našim ustanovama osigurat ćemo najbolje uvjete boravka i rada svim korisnicima. Kontinuirano se obnavlja crkva Svetog Antuna Padovanskog i Franjevački samostan, a ponosni smo i na crkvu Svetog Martina, spomenik nulte kategorije i jedinu sačuvanu templarsku građevinu u Hrvatskoj. Braća Franjevci od 13. stoljeća daju veliki doprinos očuvanju identiteta našeg grada. Uz pomoć Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, realiziramo projekt obnove kulturne baštine, Velikog i Malog dvorca, Trga Izidora Kršnjavoga i Vile Greger, a novo ruho dobit će i Središnji trg doktora Franje Tuđmana. Sve vijesti uskoro će ići iz modernog studija našeg radija, obnovljene prostore čeka nova muzejska koncepcija i prilagođena knjižnica, a s radošću iščekujemo i prostor za zvuke tamburice naših mališana iz osnovne glazbene škole Contessa Dora. Stvorit ćemo nove vizure grada koje će biti na ponos svih Našićana. U našem gradu nalazi se prvi zaštićeni spomenik parkovne arhitekture u Hrvatskoj, jedan od tri sačuvana parka engleskog tipa u cijeloj Europi, izuzetne botaničke raznolikosti. U tijeku su radovi na projektu obnova dendroflore, izgradnja novog posjetiteljskog centra, velikog parkirališta kao i modernih sportskih terena uz uređivanje svih šetnica i staza te postavljanje rasvjete. Našićanima će park ostati omiljeno mjesto za događanja i okupljanja, boravak u prirodi i bavljenje sportom. Izgradit ćemo vodovodnu mrežu za sva naša naselja te poboljšati dotrajalu infrastrukturu uz modernizaciju cjelokupnog sustava vodoopskrbe i odvodnje. Želimo pozitivno djelovati na zaštitu okoliša kao i na kvalitetu života svih naših sugrađana. Natalitetna politika ima prioritet za dugoročno održiv razvoj. Izgradili smo i novi dječji vrtić te sufinanciramo boravak djece u vrtiću i jaslicama. Povećali smo naknadu za opremu novorođenčadi, osigurali besplatne radne bilježnice, udžbenike i školski obrok za svu djecu osnovnih škola, kako bi roditeljima olakšali odgoj njihove djece. Svake godine osiguravamo i stipendije koje su prvenstveno motivacija i poticaj studentima za kvalitetniji rad. Uključili smo se i u program društveno-poticajne stanogradnje s fokusom na mlade obitelji s djecom kako bismo im osigurali kvalitetniji život te potaknuli na ostanak u Našicama. Brinemo i o mnogim socijalno ugroženim sugrađanima, a posebno o onima starije životne dobi putem projekta Zaželi. Drago nam je da osim infrastrukture ulažemo i u ljude, jer dvojaka je korist ovog projekta. Zapošljavanje i educiranje žena koje dobivaju priliku za uključivanje u tržište rada te pomoć starijim osobama.
Brigu o starijima planiramo upotpuniti izgradnjom doma za starije i nemoćne u suradnji sa Osječko-baranjskom županijom i Vladom Republike Hrvatske. Poseban naglasak u ovom mandatu stavili smo na uvjete rada naše javne vatrogasne postrojbe koje smo osigurali novo obnovljeni prostor. Nabavili smo i svu potrebnu opremu te vatrogasna vozila koja su nužna za intervencije našim vatrogascima. Uz to imamo izvrsnu suradnju sa policijom i vojskom na brojnim projektima u zajednici. Prepoznajemo uspjehe naših sportaša koji na srcu u svim susretima nose ime Našica. Uređujemo sportske terene i dvorane, osiguravamo opremu za natjecanje i veselimo se njihovim pobjedama. Želimo da naša djeca odrastajući u sport postanu zdravi i uspješni ljudi. Tijekom godine organiziramo brojne manifestacije i nudimo raznoliko sadržaja za sve naše goste. A uz bogatu eno i gastro ponudu trudimo se biti dobri domaćini. Tko samo jednom dođe u Našice, vratit će se opet. Izgradnjom industrijske zone omogućili smo poduzetnicima poticajne uvjete za razvoj, a potporama dodatno pomažemo osnažiti njihovo poslovanje. Izgradnjom novog upravljačkog centra industrijske zone planiramo osigurati dodatne sadržaje za edukaciju i pravodobne informacije. Prirodni resursi su važni, no investicije u ljude su prioritet, a svako radno mjesto temelje razvoja obitelji i našeg grada. Kreirali smo poslovni uzlet grada, postali veliko gradilište, a zajedno ćemo raditi na razvoju Našice.